Dragi gledatelji, dobrodošli u još jednu emisiju Ravnopravni. Današnja gošća je Tamara Podvorac iz društva Naša djeca Ozalj. Tamara, dobrodošla. Hvala, dobro vas našla. Evo, povod nam je jedan jako, jako zanimljiv projekt koji ste osmislili u društvo Naša djeca Ozalj, čija ste vi voditeljica, projekt Zdravko Zmaj. Evo, taj zmaj je nekako ozeljski simbol, ali evo sada zdravlje je u centru. O čemu se radi? Da čujemo uvodno. Pa projekt Zdravko Zmaj smo pokrenuli zapravo krajem prošle godine. On je protekao iz inicijative roditelja. Ta inicijativa je bila usmjerena na poboljšanje prehrane u dječjem vrtiću Zvončić. I nekako kako je krenula ta priča oko poboljšanja prehrane, tako smo i mi u društvu Naša djeca shvatili da zapravo nekakva sama promjena u prehrani nije dovoljna, nego da je od ključne važnosti i edukacija. Kako djece, tako i roditelja. I kako se priča zapravo jako brzo krenula razvijati, počela su nam se otvarati razno razna vrata, tako je projekt rastao. I ubrzo smo shvatili da prehrana nije jedini problem koji utječe na zdravlje djece, već da je priča puno šira, puno je više čimbenika, pogotovo u današnje vrijeme. Svjesni smo modernog načina života, sve više djece boluje od razno raznih bolesti, ne samo bolesti koje možemo vidjeti, znači, u nekakvom liječničkom statusu, nego to su razno razni poremećaji koncentracije, djeca se sve manje kreću, dobivamo statistiku kako djeca kada se upisuju u prvi razred imaju sve lošije i lošije rezultate, tako da osim same prehrane koje je nekakav temelj, tu je i puno drugih čimbenika. Od kretanja, od nekakvog psihološkog razvoja, emocionalnog razvoja. Tako da to su sve teme kojima se projekt Zdravko Zmaj namjerava baviti u buduće, a u ovoj godini nam je fokus na prehrani. Na prehrani. Evo, uveli ste takozvani healthy meal standard u dječji vrtić Zvončić Ozalj i u neke druge vrtiće, jel' tako? Pa evo, da čujemo zapravo o čemu se radi i kako je to u praksi evo ostvareno. Healthy meal standard. Zdravi obroci. Healthy meal standard je zapravo rezultat provođenja projekta u suradnji sa gradom Ozljem, koji je od prvog dana prepoznao ovaj projekt i inicijativu, i u suradnji sa dječjim vrtićem Zvončić, koji isto tako od prvog dana prihvatio ovu priču. Zapravo, priča o healthy meal standardu je krenula puno prije, još prije 2 godine, kada je gradonačelnica Ozlja Gordana Lipšinić krenula sa tom inicijativom, ali ona nekako nije zaživjela. I sada kako smo mi krenuli sa projektom i kako smo krenuli sa tom pričom poboljšanja prehrane, ovo se savršeno uklopilo i samo se nastavilo tamo gdje je stalo. Tako da smo zapravo u jako kratkom roku, znači pričamo o nekakvih pola godine, koliko je trebalo da grad osigura sredstva, da se osiguraju svi preduvjeti i da se krene sa implementacijom healthy meal standarda u dječji vrtić Ozalj. Za sada još nije u drugim objektima healthy meal standard uveden, ali to nam je svakako cilj i nadamo se da će zaživjeti i na razini županije. Što je healthy meal standard? Znači, to je sustav upravljanja kvalitetom prehrane. Do sada, što je nažalost vidljivo ne samo u Ozaljskom vrtiću, nego u većini obrazovnih institucija u Hrvatskoj, ne postoji sustav upravljanja kvalitetom. Znači, postoje nekakve smjernice koje su donesene na nacionalnoj razini, ali one se ne provode. Niti itko kontrolira da li se one provode. I to sve u konačnici dovodi do dosta loše kvalitete u prehrani u općenito obrazovnim institucijama, znači i vrtićima i školama. Postoje iznimke, ali one su zaista, zaista rijetkost, tako da prostora za poboljšanje ima puno i iznimno smo sretni i ponosni što je grad Ozalj jedan od prvih gradova koji su prepoznali potrebu i pokazali inicijativu da se promjene provedu. Koje su konkretne promjene provedene ili se planiraju provesti? Nekakva usporedba prijašnjih obroka
i sadašnjih obroka. Na šta ste, recimo, vi kao roditelji, jer ste rekli da je inicijativa krenula od roditelja, što vam je najviše smetalo, što ste primijetili da ne valja, da nije dobro da se nastavi dalje? Ono što je bila praksa je to da je glavnina svih obroka bila od gotovih prehrambenih proizvoda. Jako malo obroka se zapravo pripremalo od svježih namirnica i u kuhinji. Znači, to su mahom bili razno razni namazi, ponovno kupovni namazi, namazani, dakle, na kruh, pekarski proizvodi, gotovi jogurti, gotovi keksići, gotovi sokići, pudinzi i tako dalje. Znači, kada se u globalu pogledala ta prehrana, ona je bila isključivo na bazi nekakvih slatkih gotovih proizvoda. Bitno je napomenuti da mi u tu promjenu, odnosno inicijativa promjene prehrane, nije bila bazirana samo na mišljenju nas roditelja, nego smo tražili mišljenje stručnjaka. Dakle, mi smo zatražili mišljenje nekolicine stručnjaka, pedijatara, nutricionista, poslali smo im jelovnike vrtiške unazad nekoliko mjeseci i tražili smo ih feedback. Sva mišljenja su upućivala na to da su promjene zbilja potrebne i da takva prehrana kakva je do sada bila zastupljena dugoročno negativno utječe na zdravlje djece. Djeca su izuzetno otporna. Znači, oni neće sutra pokazati nekakav znak bolesti ili nekakvog poremećaja, ali dugoročno gledano pretilost, razno razni hormonalni poremećaj i tako dalje, da sad ne idemo u širinu palete bolesti koje se nažalost javljaju sve ranije, a znači uz ovakav trend bi se i nastavili pojavljivati i dalje. Zapravo je preporuka i podrška projektu bila da se zaista krene u promjene. Trenutno ono što je napravljeno i gdje je napravljen pomak, što se više od 90% hrane priprema u kuhinji. Dakle, doručak, ako je kruh sa nekim namazom, to je namaz koji se priprema u kuhinji. Pekarski proizvodi su svedeni na minimum. Znači, healthy meal standard dozvoljava neki postotak, ali to je minimalan postotak. Znači, to se primjerice jednom mjesečno može pojaviti neki pekarski proizvod u obliku nekakvog listnatog tijesta. Za užinu, gdje do sada su isto bili zastupljeni gotovi kupovni proizvod, znači pudingići i tako dalje, sada se pripremaju recimo svježi kolači, gdje se opet koriste namirnice koje su eventualno ostale kroz dan. Znači, tu se također smanjuje. Ako nisu pojeli sve jabuke, može se ubaciti u taj kolač, recimo. Tako je. Tako da, zdrava prehrana se uglavnom percipira kao nekakav bauk i kao nešto ekstremno, ali to zapravo nije. Znači, namirnice koje su uvedene, obroci koji su uvedeni, su nešto što je tradicionalno, nešto što je normalno. Naravno, bilo je tu, znači imali smo testnu fazu od mjesec dana gdje smo isprobavali razno razne kombinacije, razno razne namaze. Međutim, ona jela koja djeca nisu prihvaćala, ona su se jednostavno maknula i ostavila za neki daljnji period, jer svaka promjena, za nju treba vremena, nijedna promjena ne ide preko noći i djeci je isto tako potrebno vrijeme da se priviknu. Primjerice, zobene pahuljice, za koje bi rekli da su sasvim normalna stvar, djeca nisu navikla na njih i treba im vremena da se naviknu na takvu namirnicu. Zato se sada trenutno kombinira, primjerice, čokolino, koje nije najsretnije rješenje, i zobene pahuljice, i oni naravno ne budu sad pojeli zobene pahuljice, ali se navikavaju na njihovu prisutnost. I sa vremenom će oni prihvatiti i tu novu namirnicu. Tu je također jako bitno naglasiti da u dosadašnjim jelovnicima koji su bili prije promjene, djeca su uglavnom bila navikla na slatke okuse. Jer svi ti proizvodi kupovni koji su bili zastupljeni u prehrani obiluju jako velikom količinom šećera. I ono na što su i stručnjaci ukazali je to da djeca jednostavno ne razlikuju, odnosno ne znaju za trpko, ne znaju za kiselo, a znaju jedino za slatko i za slano, jer su takva bila jela. I ono što je isto tako cilj ovakve prehrane i postepenog uvođenja, da se njih postepeno navikava i na takve okuse. Jer mi smo prirodno vučemo i naginjemo slatkim okusima,
Pa ako dijete od malih nogu učite na isključivo takve okuse, on će s vremenom razviti nekakav poremećaj u prehrani. On će razviti sklonost pretilosti. Dakle, to je nešto što su činjenice i zato, znači, sada na vrijeme već utječemo na to i nastojimo to promijeniti. Dakle, ima tu puno posla i promjene svijesti i onih koji su uključeni i odgovorni za prehranu i djece, naravno, i roditelja i svih skupa, ali sa ovakvom voljom i žarom sigurno rezultati neće izostati. Imate već sigurno do sada dobra iskustva, proveli ste brojne aktivnosti, neke zanimljive radionice, vidjela sam da su i djeca bila uključena u pripremu hrane, kakva su iskustva, što je to sve bilo, da čujemo malo. Ono što aktivnosti koje provodimo u sklopu projekta usmjerene su na edukaciju djece, prvenstveno, jer od njih promjena kreće, i roditelja. Roditelji imaju jako važnu ulogu u tome i važno je mijenjati i njihovu svijest, jer ipak su oni primjer djeci. Aktivnosti koje smo provodili, to su kreativno-edukativne aktivnosti koje provodimo u suradnji sa vanjskim stručnim suradnicima, Hrvatski akademski centar primijenjenog nutricionizma, Udruga studenata Prehrambiotehnološkog fakulteta Probion, Institut za medicinska istraživanja i medicinu rada, lokalni OPG-ovi, dakle stvarno široka paleta stručnjaka. Tu su tematske pričaonice, dakle društvo Naša djeca provodi pričaonicu kao jednu od svojih glavnih aktivnosti, ali u sklopu ovog projekta smo ju prilagodili na način da sa djeci čitamo baš tematske priče na temu zdravlja i na temu prehrane. Kulinarske radionice, dakle djeca sama imaju priliku stvarati i na taj način stjecati pozitivan stav o nekim namirnicama koje možda i ne koriste i nekim novim jelima. Tu je također jedna aktivnost na koju smo posebno ponosni, Eko vrt. Ona još nije zaživjela u svim vrtićima, za sada nam je samo u dječjem vrtiću Žakanje i u obrtu za čuvanje djece Vesela panda iz Kamanja. Ali od proljeća će ona zaživjeti i u Ozlju. Sve aktivnosti su zapravo osmišljene na način da djeca aktivno sudjeluju. Jer djeca najbolje uče ako su oni uključeni, ako je uključeno nekakvo njihovo kreativno stvaralaštvo i ako oni imaju priliku raditi i stvarati svojim rukama. Sve radionice se provode kroz igru, kroz nekakva likovna stvaralaštva i zapravo je reakcija djece jako pozitivna. Važno je istaknuti da nas je korona dosta usporila. Mi smo imali u planu puno više aktivnosti i u nešto drugačijem obliku. Međutim, kada je nastupila korona, nismo htjeli odustati, nego smo se samo prilagodili novo nastaloj situaciji. Tako da, dokle god su nam to uvjeti dozvoljavali, aktivnosti smo provodili kako je bilo planirano u suradnji sa vanjskim stručnim suradnicima, naši volonteri vani na svježem zraku, tako da smo tu opet dobili jedan dodatnu kvalitetu, opet nismo bili u zatvorenom prostoru, a onaj dio aktivnosti kada su se postrožile mjere koje nismo mogli na taj način odrađivati, odrađivali su odgajatelji i učitelji i ovom prilikom bih se zaista željela zahvaliti što su toliko priskočili projektu, prepoznali su i dali su dodatan svoj trud da se to zaista realizira. Osim te edukacije djece, htjela bih istaknuti aktivnost koja je usmjerena na edukaciju roditelja. Projektom smo planirali održati konferenciju u 4. mjesecu gdje smo imali najavljene zaista kvalitetne i zanimljive predavače i tu nam je odaziv bio vrhunski. Međutim, onda je nastupila korona i onda je ta priča nekako zamrla, ali ni tu nismo htjeli odustati i zato smo pokrenuli online akademiju Zdravko Zmaj. Sve suradnike, odnosno sve predavače koji su trebali gostovati na konferenciji smo intervjuirali i pripremili smo kraće video materijale, znači u trajanju do 5-6 minuta sa zanimljivim temama, dodatnim gostima, tako da evo, zbilja pozivam roditelje, zapravo sve odrasle koje zanima tema prehrane i tema zdravlja, da poprate Akademiju Zdravko Zmaj, materijali se i dalje snimaju, priča ide dalje, slušamo potrebe
i ono što zanima zapravo ljude i onda dalje proširujemo teme. E, na kojoj platformi je Akademija dostupna, kako se može zapratiti? Akademija je dostupna na YouTube kanalu Društva Naša djeca Ozalj, također na društvenim mrežama, znači na Facebooku, Instagramu projekta Zdravko Zmaj. Redovito objavljujemo, znači svake subote u 8 sati izlazi nova epizoda. Mogu se popratiti naravno i stare epizode i kroz tjedan redovito objavljujemo postove sa kulinarskim receptima, sa isto tako zanimljivim informacijama. Znači, cilj je nekako na nenametljiv način i pristupačan svima informacije podijeliti i zaista potaknuti promjenu svijesti u javnosti i educirati i roditelje i općenito odrasle, bake, dede, koliko je to zaista važno i da to zaista uopće nije toliko komplicirano koliko mi mislimo da je. Kakav vam je dosadašnji feedback? Jer evo, projekt je u samom startu se morao suočiti sa brojnim izazovima, ali i inače ovakva jedna sveobuhvatna promjena i svijesti i navika zahtijeva sigurno vrijeme. Ali evo, imate li nekakve komentare ljudi koji su se uključili, što roditelja, što stručnog kadra, kako djece reagiraju? Pa, što vas je najviše iznenadilo, recimo, ugodno? Nećemo ove negativne, to ima vremena još da se raščisti. Od roditelja, nažalost, još uvijek nemamo nikakav feedback. To je ona negativna strana korone, jer sve ove aktivnosti koje su se trebale provoditi direktno sa roditeljima. I tu, i od kad smo proveli promjene u dječjem vrtiću u Ozalj, što se tiče prehrane, zapravo nam fali taj direktan kontakt sa roditeljima, da čujemo eventualno njihove dileme, pitanja itd. Tako da, ta komunikacija, nadamo se da će se uskoro uspostaviti, da tu razriješimo eventualno neke dileme. Što se tiče praćenosti svih sadržaja koje stavljamo na društvene mreže, odaziv je dosta velik. Ono što je meni žao, što su to mahom ipak roditelji iz Zagreba i okolice, nešto manje iz Ozlja, Karlovca i ovog dijela kojim je zapravo projekt i namijenjen, tako da se nadam da će se i tu stvari promijeniti. Tome je sigurno doprinijelo i to što nismo toliko vidljivi u javnosti, jer sve te aktivnosti koje su se trebale dešavati, trebale su se dešavati i uključivati i njih. Znači, a ovako smo osuđeni na društvene mreže i tako dalje. Reakcija odgajatelja i djelatnika vrtića, mada su u početku bili skeptični, Jer zapravo na njima je možda i najveći teret, jer oni moraju izdržati onaj pritisak kako djeca nešto neće, onda roditelju kažu svoje, pa joj, moje djete vam to ne želi jesti, da nemojte da mi bude gladan i tako dalje, tako dalje. Znamo već svi koji imamo djecu i imali smo malu djecu, kako to izgleda, tako da nije im lako. Na njima je zaista veliki teret i Tu su bile i možda određene frustracije, ljutnja i tako dalje, jer opet je to nešto novo i nešto nepoznato. Međutim, kada je cijela priča krenula, kada su i oni shvatili da to nije nešto što će se sada nametnuti djeci agresivno, da to nije i radikalno, tako je, nego da se zaista razumije potreba djeteta i da se razumije da to treba ići polako i da tu treba biti dosta kreativan. Zapravo su promijenili stav. Naravno da tu ima još nekih trenutaka kada možda ne prolazi sve glatko i tako dalje, ali za sada, evo, u odnosu kako je bilo prije, kakav je bio stav i otpor, moram reći da se tu značajno promijenila percepcija i evo, nadam se da će se onda i percepcija roditelja isto tako uskoro promijeniti. Ali evo, da ne ispadne samo da vi namećete nešto drugima, vi sami živite, trudite se živjeti u svojoj obitelji ovaj nekakav stil zdrave prehrane, primjenjivati. Imate isto malo dijete, 2,5 godine, ali tako, dječaka, pa evo, kakva su vaša iskustva s njim? Sigurno se i vi borite s kojekakvim izazovima u prehrani. Imate li nekakav trik, neki savjet?
Pa ja bih prije svega rekla da ja zaista nisam osoba talentirana za kuhanje i da ne volim provoditi vrijeme u kuhinji. Ja sam tip koji voli biti sa djetetom vani. Znači se, tako da kod nas je i priprema jela brzinska i praktična. Ali u svemu tome i kvalitetna i nutritivno bogata. Kako ste to uspjeli? Zapravo je samo stvar organizacije i promišljanja. Uopće nije toliko teško je u tom pogledu. Znači, to je zapravo ono najvažnije. Planiranje, organizacija. Tako je. To je ono nabava najvažnije. Namirnica i planiranje jelovnika, vjerojatno. Tako je. Nekako smo svi navikli na instant rješenja. Navikli smo da nam je hrana na policama, uđeš u dućan, obaviš sve što trebaš i vjerujem da većina ima percepciju da je takav način života zapravo puno kompliciraniji, da iziskuje puno više vremena i novaca. Međutim, evo, iz mog iskustva nije tako. Jednostavno, kada promijeniš film u glavi, kada ti to postane nešto normalno, shvatiš da zapravo, pogotovo mi koji živimo na selu, zaista imamo blagodati da možemo doći do svježeg kvalitetnog mesa, domaćih jaja, pašnih kokoši, mliječnih proizvoda, domaćeg voća, povrća, znači zaista je svuda oko nas. Tako da samo je potrebno malo volje i malo to, promišljanja i organizacije. I to je to. Upravo je dugoročni cilj ovog projekta uvesti što više tih lokalnih proizvoda, lokalnih proizvođača u prehranu u vrtiću. Pa evo, to je na tragu ovoga što ste i sami sada rekli. Kako bi se to trebalo razvijati dalje? Što je u planu? Tako je. Jedan od planova i ono što je i u interesu i grada i nas roditelja je to da se stvori koncept i da se stvore predispozicije da se i vrtić, a nadamo se u kratkom vremenu onda i škola i okolni vrtići, počnu snabdijevati od lokalnih proizvođača. Recimo grad Sisak, gdje je Healthy Meal standard prvi uveden i tamo su svi vrtići i škole pod tim standardom, je svi vrtići i svi škole se snabdijevaju od lokalnih proizvođača. Kod njih je olakotna okolnost što imaju svoje tržnice, tako da to je recimo jedan organizam, odnosno preko kojeg se to sve može ostvariti. To je recimo jedna stvar koju i u Ozlju trebamo osmisliti, koje se treba stabilizirati jer ne postoje tržnice, ne postoji ni jedna zadruga, a to je ono što je preduvjet da bi se tako nešto moglo pokrenuti, na tome se radi, interes postoji i s jedne, i s druge, i s treće strane, tako da evo, samo je pitanje vremena kada će se tako nešto i realizirati. Pa evo, za sami kraj, ne bi bilo fair da ne kažemo barem par riječi o vama. Vi ste, iako radite u društvu Naša djeca, volontirate i osmislili ste ovaj evo, prekrasan projekt. Niste odgajatelj po struci, odnosno odgojitelj, nego ste ekonomistica. Pa evo, kako ste se vi našli u ovom svijetu? Da, ja sam ekonomist po struci, dugi niz godina sam radila u području turizma i zapravo na prvu nemam nikakve veze sa ovime. Ali dobro, sad mi je jasnije odakle ovolika širina u projektu. Ipak ste to dobro sve izmenadžirali, kako bi to rekla. Hvala. Ja vjerujem da je veliki utjecaj na cijelu ovu priču imalo moje dugogodišnje zapravo volontersko iskustvo, jer sam u izviđačkoj organizaciji od malena, od svoje 5. godine. I zapravo rad sa djecom, dakle odgoj i obrazovanje, nije nešto što mi je strano. Sad nekako kada je došlo dijete i kada sam se malo više počela baviti tim opet nekakvim odgojem, prehranom iz privatnih interesa, onda nekako malo iz osobne potrebe, a nekako te to cijelo vrijeme vuče. Htjeli ste dati svoj doprinos društvu tako, u kojem živite? To je jednostavno, valjda je to u tebi i tražiš priliku i evo, prilika se ukazala i jednostavno
prihvatiš se toga i kreneš glavom kroz zid, ali kreneš možda nekim mislim. Evo, ovaj projekt u samom svom početku zaista obećava i mislim da smo tek, već smo ga malo u Dječjem kutiću predstavili, evo sada smo i kroz ovu emisiju, ali vjerujem da će biti još puno prilike jer nismo niti zagrebali po površini. I evo, pozivamo sve da zaprate Akademiju zdrave prehrane, jel tako, tako ste rekli, projekt Zdravko Zmaj, i da evo što više se uključe u razmišljanje, barem na početku, o svom zdravlju i o zdravlju svoje djece. Ja bih samo dodala, za kraj, nije lako biti roditelj u današnjim vremenima, pogotovo zato što smo bombardirani sa razno raznim informacijama, očekivanjima sa svih strana, ali mislim da je važan i veliki korak čisto da poslušamo, da pokušamo osvijestiti neke stvari i onda da primijenimo. Znači, evo, tri stvari koje su dovoljne, a onda će se stvari krenuti dešavati same po sebi. Tamara, hvala vam na ovom gostovanju. Želim puno uspjeha u projektu i u svemu što radite. Do sljedeće prilike. Hvala. Poštovani gledatelji, hvala i vama na pozornosti. Vidimo se sljedećeg tjedna.